Imam pitanje od Kevina. Kevin želi lagano ukloniti kamenac s cijevi i želi znati koliko daleko trebaju biti lanci. Od držača za ovu demonstraciju koristim krokolanac bez bušilice i što sam učinio je da imam komad papira ovdje i na tom komadu papira sam nacrtao 2 linije koje su udaljene 4 inča ili 100 mm i da demonstriram najbolji način za povezivanje mog lanca, stavit ću ga na osovinu. Poput ovoga, držeći rub na mjestu i otvorit ću ih na taj način kako bih osigurao da imaju savršenu udaljenost za lagano uklanjanje kamenca. Kao što možete vidjeti, to bi vjerojatno bilo savršeno za moje lagano uklanjanje kamenca. U tom trenutku koristit ću svoj pouzdani olovku za kolačiće i napravit ću malu oznaku kako bih zapamtila gdje je to bilo. Osobno volim koristiti mali komad PEX cijevi kako bih zaštitio svoju osovinu od udaraca tvrdih metalnih dijelova, iako nije nužno, to je samo moja osobna preferencija. Dakle, u tom trenutku instalirat ću svoj komad PEX cijevi na taj način, ponovno stavim svoj kraj na mjesto i ponovno pronađem svoju oznaku koju imam na taj način na kraju. Koristim svoje imbus ključeve da to zategnem, da to lijepo zategnem. Hej, drži se mirno. Eto ga. Tako. Pobrinite se da su ovi spojeni stvarno čvrsto, jer ne želite izgubiti ove negdje u odvodu i ne možete ih povratiti. Eto ga. Očito, i s druge strane također. Tako. Lijepo i sigurno. Eto ga, gotovo. I sada je moj lanac i osovina spremna za savršeno uklanjanje kamenca. Ponovno, hvala ti puno, Kevine, na pitanju. Molim te, ako imaš još pitanja, ne ustručavaj se, nazovi me, pošalji mi e-mail i učinit ću sve što mogu da pomognem. Imaj super dan. Ćao!